U pripremnoj utakmici u oči kvalifikacijskog dvoboja za svjetsko prvenstvo protiv Litve i Poljske, hrvatski su košarkaši u Varaždinu izgubili od Slovenije 86-87. Izabranici Dražena Anzulovića s četvoricom NBA igrača u sastavu Bogdanović, Šarić, Zubac i Žižić u prvom testu oči rujanskih kvalifikacija možda nisu željeli pokazati pravu snagu Hrvatske, dok je mlada i pucački raspoložena Slovenija bez glavnih igrača poslužila kao pravi test za važnu utakmicu protiv Litve. Iako rezultatski nevažan, ovo je prvi poraz naše reprezentacije pod Anzulovićevim vodstvom koji su hrvatski košarkaši mogli izbjeći, nakon što su u većem dijelu hvatali zaostatak. Da, pa ovo je utakmica bila da vidimo gdje smo, kako smo situacije, trenirali smo tjedan dana i dobro je uvijek osjetiti utakmicu protiv druge ekipe i posebno Slovenija koja je šuterski jako dobra, slično kao Litva i puno vrte pick and roll. Ovo je bilo dobro da vidimo gdje smo, ali sad smo vidjeli gdje smo griješili, šta treba, na čemu trebamo raditi i sad se okrećemo tome na treninzima i idemo samo naprijed. Svoju najbolju utakmicu u senjorskom reprezentativnom dresu odigrao je Jakov Mustapić koji je ubacio 25 koševa u šut 12-9 te imao 3 osvojene lopte. Ne znam, nisam ni samo očekivao, mislim da je malo tko očekivao ovakvu moju utakmicu. Ja sam ušao u utakmicu, izbornik mi je jučer naglasio da ću igrati neke minute, s obzirom da nisam dugo igrao utakmice, da nisam u tom natjecateljskom ritmu. I traži od mene ovu energiju u obrani koja mi je bila prvotna cilj da dam tu neku energiju obrani, da pomognem ekipi u obrani, da budem na svakoj lopti. Mislim da je plod moje napadačke igre bio čista ta obrana i neka agresija obrani iz kojeg sam imao neke lake poene, gdje su mi svi igrači isto otvarali dobre situacije. I hvala im na tome, hvala izborniku na prilici i idemo dalje. U svom debiju za seniorsku reprezentaciju Ante Toni Žižić postigao je 12 koševa uz 5 skokova. Kapetan Bojan Bogdanović dodao je 17 poena i 7 skokova, dok je Dario Šarić spojio 15 koševa i 6 asistencija. Mislim da ova utakmica sigurno nije realan prikaz. Mislim, ušli smo malo nekako, teško reći, ili u strahu ili po nekakvom košnicu i nije to dobro izgledalo ni u prvom poluvremenu. U drugom malo smo se digli, a eto, nismo uspjeli izazvati sreću da pobijedimo utakmicu. Mislim, kvalitetnija smo ekipa od njih, mislim, to nismo pokazali na terenu i eto, nadam se da će nam ovo biti nekakva opomena da za sljedeću utakmicu u Osijeku budemo u najboljoj razini i da budemo spremni za tu utakmicu. Atmosfera je super, vidi se da i ljudi oko navijači počinju osjeća se u zraku da se sve više za košarku i nogomet je puno pomogao zbog svjetskog prvenstva, puno više ljudi se za reprezentacije, tako da mislim da je ekipa, sjajna atmosfera, sjajna i mi sad trebamo što bolje pripremiti i pobijediti ove dvije utakmice što treba. Sljedeća pripremna utakmica igra se u subotu u Celju, a prva kvalifikacijska je 14. rujna u Osijeku protiv dosad neporažene Litve. Ciklu završavamo 17. rujna u Gdańsku u ogledu protiv poljske reprezentacije. Yeah.